Pa dobrodošli u moj novi video. Danas ljudi, kao što vidite, danas ocjenjujemo rock čokoladu. Znate, meni je sad da probam rock čokoladu, ja to ima samo da se kupi u Disu i svi znate da sam u Jagodini, pa onda u Beogradu baš nema blizu Dis, ali ajde da ocjenimo. Ovo sam toliko dugo čekao. Neću stići na video. Oh. Ljudi, vidite kakva je. Ja sam već, wow, te kako je cool. Ajde, doći. Ovo budeš da ovim ubrat. Od 1 do 10, 10 ka, bravo, da ga se roka. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. I ljudi, vidjet ćemo se u sljedećem videu. I čao!